Zaprešić, stoljećima uspavano mirno selo, probudit će dolazak prve željeznice u Hrvatskoj, a proslaviti protumađarski ustanak slavne 903. Neovisnost i razvoj, ideje koje su nadahnjivale najpoznatijeg zaprešićkog stanovnika, bana Josipa Jelačića, obilježavaju seoski kraj koji je sve razvijeniji i samostalniji. S vremenom prerasta u predgrađe, poznato po keramičkoj industriji, čije ime je tada nosio i legendarni klub NK Inter, div iz predgrađa. Predgrađe zatim postaje premalo za Zaprešić koji raste, zajedno sa snom o modernom, samostalnom gradu. Taj san počinje se ostvarivati 1995. kada Zaprešić dobiva status grada, zahvaljujući skupini entuzijasta. Naravno, za to je trebalo imati i viziju i ljude za to, te smo praktički u 12. godina od kada sam ja izabran za gradonačelnika i bio gradonačelnik, vrlo intenzivno radili na našoj viziji što bi Zaprešić trebao u tom narednom razdoblju biti. Ubrzana izgradnja i nova naselja na mjestu polja i livada mijenjaju izgled grada i otvaraju mjesta za nove stanovnike. Zaprešić od osnutka obilježava neprestani rast stanovništva. Danas je Zaprešić najgušće naseljen, ali i grad s najmlađim stanovništvom u županiji. Otkako sam 2006. preuzeo vođenje jednog poletnog rada, osjećao sam veliku radost, ali i obavezu da napravimo najbolje za sve sugrađane. Zajedno s prethodnom upravom grada nastavili smo osmišljavati i provoditi početnu viziju prepoznatljivog, suvremenog i modernog Zaprešića. Ponosni smo na to, pošto smo već tada u županiji bili jedan od najmlađih gradova, sad smo postali i najobrazovaniji. Po strukturi obrazovanja mislim da imamo evropske standarde i evropsku razinu obrazovanja. Povećavaju se kapaciteti škola i vrtića, otvaraju nove obrazovne institucije, a grad nagrađuje i stipendira najuspješnije učenike i studente. Nisu zaboravljene ni ostale skupine stanovnika. Provodeći brojne programe socijalne skrbi, Zaprešić je proglašen drugim najsocijalnijim gradom u Hrvatskoj. Naša je velika želja i obaveza osigurati da se Zaprešićani osjećaju ugodno i da ostanu u svom gradu, a gospodarstvo je svakako osnova za to. I iznimno nam je zadovoljstvo da smo ovdje otvorili i nova radna mjesta, izgradnju poslovnih zona, te da imamo stabilnu ekonomsku situaciju. Razvoj novih naselja i sadržaja prati i razvijena infrastruktura. Plinska i vodovodna mreža na cijelom području čine grad uzorom komunalne uređenosti. Prometnice su krvotok svakog grada. Izgradnjom obilaznica osiguravamo dolazak novih ljudi, novih ideja i svježeg kapitala. Od ulaza u Zaprešić omeđenog rijekama Savom i Krapinom, vozače dočekuje novo uređeni rotor. Obrise nekada pitomog ruralnog kraja zamjenjuju se jasnije konture modernog, urbanog života. Razvoj novih gospodarskih zona na jugu privukao je brojne poduzetnike, a dovršenje južne obilaznice, projekta vrijednosti gotovo 100 milijuna kuna, podsjeća na proces izgradnje koji se proteklih godina odvijao u središtu i na sjeveru grada. Poznato križanje u starom centru, kao i cjelokupan promet u Zaprešiću, time će se rasteretiti. Obnovljene i novoizgrađene ulice te prometna regulacija ukazuju na to da se u samom gradu želi omogućiti sigurnost i otvoriti prostor za društvene i druge sadržaje. Danas u gradu nema neasfaltiranih ulica, uz neke novoizgrađene iznimke. U proteklih 20 godina asfaltirano je ukupno 160 km ceste. Nova šetnica i crkva Svetog Ivana Krstitelja, takozvana Zaprešićka katedrala, u okviru centar s trgom Ivana Pavla II. Dvije godine zaredom najuređeniji u županiji. Novo naselje Sjever također ima svoj trg, a posebno se ističe novogradnjama, takozvanim kanadskim naseljem.
Zaprešički vrtići s posebnim sadržajima za razvoj kognitivnih sposobnosti djece, kao i opremom za djecu s posebnim potrebama, uz dovoljan kapacitet za smještaj svih mališana u gradu, zalog su sigurne i sretne budućnosti. Suvremenom opremom i obnovljenom gradnjom mogu se pohvaliti i tri osnovne škole koje danas pohađa 1850 učenika. Škola Ljudevit Gaj ove godine izgradnjom novog heksagona proširila kapacitet za 8 novih razreda. Želja da se u gradu zadrže srednjoškolci ostvarena je izgradnjom srednje škole Ban Josip Jelačić, na koje je ove godine stasala i treća generacija maturanata. Uz 9 programa, od gimnazijskog do raznih strukovnih, učenicima se nudi širok izbor izvanškolskih aktivnosti. Učenici i profesori sudjeluju u međunarodnim programima, a svojim kapacitetima škola je postala domaćin brojnim manifestacijama. Zaprešić se pobrinuo da se i najviša razina obrazovanja omogući u samom gradu. Najprije osnovana kao Visoka škola za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić, danas ova institucija ima status veleučilišta i višegodišnji renome iza sebe. U sklopu naselja Sjever izgrađen je istoimeni zdravstveni centar, a promet znatno olakšava sjeverna obilaznica, zahtjevan građevinski pothvat koji od Sjevera kroz Nove Dvore vodi ka najznačajnijem gospodarskom projektu, najvećem trgovačkom centru u Hrvatskoj, Westgate-u. Svakodnevni posjet brojnih domaćih i stranih kupaca otvara mnoge poslovne i turističke mogućnosti, a tome značajno doprinosi izravan prilaz s autoceste. Na korak do ovog simbola urbanog i užurbanog tempa života nalazi se umirujući zeleni pejzaž, krajolik u kojem se žitna polja, po kojima je ovaj kraj poznat, izmjenjuju s prizorima gotovo nedirnute flore i faune specifičnog ekosustava. Od Westgate-a se kroz šumoviti predio drevnog hrasta i kestena brzo stiže do najpoznatijeg dijela kulturne baštine, Novih Dvora. Obnovljena vanjština dvorca čuva uspomenu na njegovog nekadašnjeg vlasnika. Dvorac, vršilnicu i obiteljsku grobnicu Jelačićevih, prvoklasne spomenike prošlosti, uređen je i golf teren, čime se ponovno povijest spojila s modernim. Idealan primjer takvog povezivanja predstavlja barokni dvorac Lužnica u Šibicama, obnovljen i uklopljen u duhovno-obrazovni centar Marijin dvor. Brojne su aktivnosti koje se održavaju u Lužničkom kompleksu, poput nastupa svjetski poznatih glazbenika, duhovnih seminara i turističkih obilazaka. Kulturnu i zabavnu ponudu grada popunjavaju i brojne druge manifestacije. Summer Chill, minijature, ledena bajka, Lampionovo i Nori dvori. A najatraktivnija i najposjećenija je Rujan Fest. Rujan je također mjesec u kojem se bere grožđe i radi vino, a prigradsko naselje Hruševec Kupljanski rasadnik je kvalitetnih sorti vina i sjedište udruge zaprešičkih vinara. Zahvaljujući idealnim geografskim uvjetima, naš grad sve više se prepoznaje kao vinarski kraj koji priprema i svoju vinsku cestu. U naseljima Kupljenovo i Pojatno, nepunih 10 minuta vožnje od centra, mjesta su gdje se još može osjetiti idila starog zavičaja, slušati domaće riječi, popevke, uživati u domaćim plodovima po recepturi djedova i baka, što sve brižno čuvaju aktivna kulturno-umjetnička društva s brojnim sekcijama. Obnova i modernizacija osnovne škole u Kupljenovu nagovještava da i zaleđe grada prati ritam napretka. Na suprotnom rubu grada, pod prekrasnim obroncima Medvednice, smjestila su se naselja Ivanec i Jablanovec. Crkva Blažene Djevice Marije Pomoćnice ponos je Ivančana, a istoimena župa ove godine slavi 10. obljetnicu. U Jablanovcu se pak ističu kameni svati, vrh s dolomitnim stijenama slavan po narodnoj predaji i najljepši medvednički vidikovac. Ova naselja u gradskom zaleđu ujedno su čuvari tradicionalnog načina života, prirodnog bogatstva i ljepote. Vizuru grada upotpunjuje Zaprešićko more, jezero Zajarki. Sportske aktivnosti također su obilježje ovog grada. Konjički klub Trajbar Team uspješno povezuje sportsku i turističko-ugostiteljsku djelatnost. Iznimne uspjehe godinama ostvaruju i kuglači. Tradicionalno popularni nogomet ima svog predstavnika u Interu, osvajaču prvog kupa Hrvatske s tradicijom od 86 godina. Pri spomenu tradicije neizostavno je navesti prvo društvo osnovano u Zaprešiću, ono vatrogasno, sa 114. rođendanom iza sebe. Svojim intervencijama spasili su do danas mnoge domove i građevine, a kao zahvalu grad svojim vjernim čuvarima priprema novi dom.
U tijeku je premještanje zgrada javne vatrogasne postrojbe i komunalnog poduzeća. Najmodernija arhitektonska rješenja dodatno će osuvremeniti izgled Zaprešića te omogućiti da nakon središta i sjevera grada i stari centar poprimi novo lice. Drago mi je da se ostvarila početna vizija i da je Zaprešić danas prepoznat kao moderan grad, grad mladih, grad obrazovanja i grad sporta. Duša svakog grada su njegovi ljudi, kako oni koji su u njemu rođeni, tako i oni koji su u njega došli živjeti jučer. Vjerujem da je naš najveći uspjeh da smo Zaprešić pretvorili u jedno od najboljih mjesta za život u Hrvatskoj. Naši stari štitili su Zaprešić preko 100 godina, mi ćemo to činiti i dalje. Prijatelji su najveće blago i ja mogu reći da sam bogati građanin Zaprešića. Vidimo se za par godina u Ligi prvaka! Iznad svi! Evo! Sviđa mi se vibra Zaprešića i pozitivna energija mladih ljudi. Grad ima svoju dinamiku. Mi ju samo pretačimo u umjetnost. Ovdje osjećamo da smo kod kuće. Naša budućnost je u ovom gradu. Odlični profesori plus zabavna ekipa jednako vrhunski rezultati. Vlastita tvrtka u vlastitom gradu. Bolje ne može. Kad sam ja bio mali, onda sam tu čuo krave na livadi, jer je sve bilo livada. I sanja sam kak letim u nebo. A sad kad sam stari deda, sad helikopter iz neba snima me dole, kak sam opet mali. Tradicija. Prijateljstvo. Ritam grada. Obitelj. Kontinuitet. Mladost. Obrazovanje. Sport. Od vizije do uspjeha. Samo nebo je granica.